45. godišnjicu glazbene karijere, jedina, jedinstvena, neponovljiva, a večeras i moja kolegica voditeljica Tereza Kesovija. To, vaša skladna usta, gosparo Mirko. Hvala lijepa, a moram samo reći za voditeljstvo, prvih 60 minuta je najteže. Tako je, prvih 60 minuta i da. Međutim, ovako, ja bih htjela vas sve pozdraviti, sve vas ovdje i one pred malim ekranom, i one pred Gospom, našom katedralom, u najljepšemu gradu na svijetu, u Dubrovniku, momu. I što? Znamo svi da je Dubrovnik oduvijek, odvazda, bio grad u kojem se je gost primao sa oduševljenjem. Gostu se je nudilo sve najbolje, sve najljepše. Nudila mu se je i prava, krasna glazba. Ja večeras imam čast vama predstaviti kvartet Fiori Musicali, koji će izvesti kanon autora gospara Pachelbela. Kali, bravo Fiori Musicali, glazbeno cvijeće. Žarko, dođi mi malo bliže, molim te. Žarko moj, dobro ti večer. Lijepo si mi svirao, sviraš flautu, ko i ja. E, a reci ti meni, sin Izeta Hajdar Hožića, velikog glumca, dubrovačkog glumišta, hrvatskog glumišta uopće i legendarnog interpreta Držićevih komedija. Reci ti meni, kako to da si ti, nisi otišao njegovim stazama, nego si svrnuo i uzeo flautu u ruku? Pa izgleda da sam ja povukao gene na moju majku, koja je muzički bila poprilično obdarena i nekako, eto, to je to. Uvijek sam s njom nekako se to... Dragi skromni Žarko, ne voli puno o sebi pričati, ali zato njegova djela o njemu dovoljno govore. Hvala ti Žarko na razgovoru. Ja ću vas zamoliti za jednu malu pomoć, mogu li? Mogu? Ja bih željela moje Dubrovčane, goste ovoga grada i sve one pred malim ekranima, naravno koji nas danas gledaju, večeras gledaju, ja bih željela ih pozdraviti na moj način. Onako kako ja obično kažem, kako otpijevam pjesmu koja sama za sebe jako puno govori. Prijatelji stari, gdje ste? Da li ću vas ikad naći? Kažite mi što to znači kad u ponoć netko svira. Prijatelji stari, gdje ste? Pamtite li ove zvuke? Iza dvora, iznad luke, dok se bijele krila galeba. Hvala lijepa. Hvala. Moje mjesto, ali ja sam tu u društvu div velike glumačke dubrovačke obitelji Miše Martinovića i njegove male dječice Perice i Mara Martinovića. I u društvu sam također naše dive kazališne gospođe Milke Podruka. Dragi moj Miš, reci ti me, svako ljeto se okuplja društvo u Dubrovniku, tvoja obitelj, to jest Perica i Mar. Reci mi, molim te, Pera moja, je li se ikada dogodilo da si propustila jednu sezonu i nije te bilo? Ne, niti jedan put mislim da se propustila, niti jedno ljeto. Ali reke da pitam. Miše moj, mili, ti si legenda, ti si zaštitni znak dubrovačkih igara. Reci ti meni, ne njema si od samoga početka. Nemoj meni ništa govori, ja sve to znam. I sad nije 24. Čekaj, čekaj malo. Surađivao si sa velikim redateljima, najvećim mogućima. Održavao si malo i lekcije mladim glumcima, kako, što, gdje. Reci ti meni, molim te, ti si zaista pozvan da kažeš, da li se je u ovih pola stoljeća u dubrovačkim ljetnim igrama nešto promijenilo? Dakle, ja sam isto, jer više nabolje. Najprije bih se želio našoj javnosti predstaviti. Ja sam Miša Martinović. Ja sam bio glumac. Vi me sad vjerojatno ne poznajete. Mnoge generacije me ne poznaju, jer je moje vrijeme, recimo, prošlo. Što se tiče ove povijesti ljetnih igara, mogu reći da smo počeli s Dubrovačkim teatrom, a onda je došao Hamlet sa Jugodropom iz Beograda i bila je jedan period vremena kad su oni bili vladari situacije,
ali smo ih uspjeli malo škartati sa strane i onda smo stvorili jedan hrvatski teatar, eksperimentalni na otvorenom prostoru, za kojega smatram da je sigurno najbolji na svijetu. Bravo, še, bravo, Perice, ima. Vi ste odrastali na tim šticama, kako mi kažemo, kazališ. Stvarno od najmanjih nogu, pa evo do dana današnjega, je li vam ikad pape ili tata Miše Martinović rekao, nemojte djeco mojim putima, krenite nekim drugim putima. Ja ne vjerujem da je, ako je i rekao da je uspio ništa, jesi li rekao? Jesam. Priznaješ što? Jesam. Što ste vi odgovorili? Ali to je bio samo savjet, molim. Da. I? To nije bio samo savjet, to je bila jedna ovako njegova želja. Da. Međutim, naravno, išli smo tragom svojih osjećanja. Ja i moj Maro smo to željeli. Mislim ipak da mu danas nije krivo što smo... Ja isto mislim što ti nije krivo. Pa ja sam se pripremao za prijemni na akademiji, onda me on poslušao i onda je rekao majci, meni nije rekao, ali dole je sišao, rekao je majci, bojim se da će biti primljen. To je bilo njegova rečenica. Milka, draga, ti si, sunce moje, imala prošle godine premijeru Grižu. Pred dvije godine je bila premijera Grižu. Točno, samo meni vrijeme leti, znaš, vrijeme meni, leti. I meni. Grozno, kako kaže Miša. A reci, ove godine imaš premijeru Ondin, reci. Ondin imam, da, premijeru na jednom prekrasnom prostoru gdje je bila jedna sjajna velika predstava, dugo se održala, Tužna jele. I tu ćemo igrati prvi dio dole u Pilama, drugi dio gore na Lovrijencu. I ove godine igre neće proći bez svih vas. Miše, znam da ćeš ti biti Grižovi. Je li točno? Uskače. Perica i Maro? Evo, i reci, moj dragi Maro, ja smo u novom projektu redatelja Ivice Kunčevića, Don Kihot u Dubrovniku, po Servatusovom dijelu. Ivica je napisao jedan potpuno novi komad koji se zove Don Kihot u Dubrovniku. Premijera će biti 28. Dakle, dođite pogledati nešto što mislim da će doista biti. Ja vam se moram zahvaliti, kakav je Ivica, moram malo požuriti. Ja vam se zahvaljujem na ovom divnom razgovoru i druženju i najavljam jednu prekrasnu glazbenu numeru. To će, dakle, biti Summertime i Maja. Su poznate pjevačice i stilistice. Ne, samo kažem. Ja nisam stilistica. Ozbiljno shvatila kreatelj. Svoju ulogu. To sam ti reći. Dunavko Merlić. Tako je, i Željko Krestar. Ispričavam se što nisam više neki ovakav kaolijski pustin. Ne, ovo je bio dobar. Bog Švenka. Uvijek Tereza i Matija prije. Pa nije, nego je uzeo moje mjesto. Pazi, ja trebam pitati ovdje nešto. Sad ću baš da i na tebi pročitam. A mi smo i dalje u ugodnom društvu. Dobro večer. Više manje. Jesam lijepo rekao. Ali ne, pazi, prvo ću Matiju pozdraviti. Dizajnerici, pjevačici, moje prijateljice Matije Vojice i novinarsko voditeljskom paru Dubravku Merliću i Željke Ogrest. Bilo bi dobro, nisam ja Merlo. Željke Ogrest i crtica Merlić. Znaš da ja imam to. Željke Merlić i Dubravku Ogrest. Može i tako. Ipak Dubrovnik i ove godine nekakav Egipat, jel da? Da, na vrhu neke piramide, iz praktičnih razloga. Pa mislim, kako bih rekla, ovo je naš grad, ne, ono, ovo je moj grad, moj otac je iz ovih krajeva, iz Dubrovačkog primorja, iz Dola, tako da smo mi jako ono vezani za ovaj kraj. Iz Dolija, ili iz Dolija? Iz Dolija. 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 Inače, žene koje žive u Dolima zovu se Dojke, jel tako da to mislim. Zato je meni dobro sa ženom. Zato je meni ženio tamo. Inače, dobro. Ovo je zapravo eksces što smo mi ovdje u Marka, jel, mi smo stalno kod Lučija, mislim, to... Evo ga, na, sad. Da, mi smo u Libertini, stalo... u Zlatarskoj čet. Ovo je vjerojatno, ovo je svi se čude. Svi se čude ono kako smo mi ovdje, jer mi smo kod Lučija. Dobro. Ne, ako nismo kod... biti pola. Ne, oprosti, ali ako nismo kod Lučija, onda smo kod Blaženka Jelavića na Svetom Jakovu. Ili kod Nike Miljasa na Supe to. Dobro, mogu li ja ozbiljno nešto pitati? Mislim, stvarno si neozbiljno. Ne. Baš mi ne imponiraš ko vodi te večeri. Soprosi. Dobrako, reci. Ja,
strašno volim piramidu. Dobro. Osnovno, jako sam pobjedila. Ostalo vam pobjedila si, da. I super si bila stvarno. Da, hvala lijepa, ali me Bandić. Za razliku od Mirka koji nije prešao. Dobro, hoćemo li gledat opet ovdje? Je, dogovor je sa Hrvatskom televizijom, ići ćemo na jesen opet. I prva emisija. Pravi, stvarni hrvatski. 21. rujna je prva emisija i bit će novi termin srijeda u 20 sati. Sjajno, na prvom, da. Dobro, a sad mi reci, molim te, to je definitivno hrvatski proizvod koji se uspješno probija u svijet. To je ono što je divno. Da, pa dobro, evo, za sad je počelo od bliskih susjeda. Naime, u Srbiji i Crnoj Gori će biti sljedeće godine isto piramida na programu kao format njihov lokaliziran, a imamo dosta pregovora i sa drugim zemljama. Voljela bi to vidjeti. Pa to će biti zanimljivo. Sigurno će biti zanimljivo. Tako da evo, baš u ponedjeljak dolazi jedan kolega koji predstavlja neke kuće iz Bosne i Hercegovine i Slovenije, pa ćemo i s tim razgovarati isto oko prodaje. Dobro, španjolska, francuska, isto. Ja se nadam da će biti svega. Svaka čast. Bravo, ja čestitam. Da, me pozovi u goste. Zapravo Irci, Kanađani, to je sad. Kad budeš u Francuskoj, pozovi me da ti budem. To će nam raditi zajednička prijateljica. Matija, Dubrovnik, prekrasan divan, UNESCO-va baština, ali Dubrovkinje i Dubrovčani, njihovi gosti isto lijepi, imponiraju po ovoga odjećama, po dizajnu i stilu. Što kažeš ti? Što je u modi? U modi je ljepota, prozirno, prozračno. U modi su haljine kojih nemamo kupiti na Stradunu jer su neki drugi dućani kojima nije mjesto. Dobra mi ova, jel? Ajde, dobro. U modi su prekrasne predstave koje se događaju ovdje u Dubrovačkom kazalištu. U modi je Dan od Amora. U modi su Dubrovačke ljetne igre. I u modi su svi turisti koji dolaze, stvarno je Dubrovnik centar svijeta. Je, iz cijelog svijeta svi mogu se vidjeti. Kakva je ocjena ovih javnih osoba u Dubrovniku? Joj, znaš šta, ocjena je, zatvorite uši, +3. A dobro. Čekaj. Osim nekih časnih iznimaka koji su +5, a to je naša domaćica voditeljica. I to je meni šlagvort na novo pitanje. Sada se ne miješaš. Reci ti meni, kako ćeš komentirati stil naših ovih javnih osoba, rećemo našem showbizu? Kako se obraća? Ja ću ti reći ovako. Mislim da je otvoreno, vrlo otvoreno, mislim da je došao jedan pogrešan trend, nećemo, koji se zove trend i moda, koji ja uopće ne poštivam, i da je zamrla avangarda u Hrvatskoj, da su zamrle one modne tendencije o kojima se može pričati, tek rijetki su to preživjeli. Pojavilo se nešto, svi sliče jaje jajetu, svi nose nekakve trademark. I to sad više uopće nije +3, sad je došlo do +2, a možda se ispustimo ako nastavim pričati. Nemoj, tvoje minute su u minusu. Uvijek je bilo u Hrvatskoj prelijepo nešto što je avangarda, a toga više uopće nema. Mogu li ja nešto reći? Reci. Ja bih samo htjela pozdraviti moju prijateljicu Gimku koja mi je za rođendan sašila ovaj šos. Ne tražimo ocjenu, molim. Nema nikakvih... Aha, ti možeš... Krojačicu Lidiju koja je trčala za mnom na avion. A sada da vidimo što se događalo zanimljivo po drugim gradovima na Jadranu. Hvala vam lijepa. Što je lijepo, kratko traje, evo ovih sat vremena, stvarno je prošlo, evo ovako. Sjajna si bila, moram ti reći, Tereza. Da, reći to još jedan put, molim, sjajna u kameru gledajući. Sjajna je bila. Pozicam, hvala i legendarnom gosparu, da. Marku Breškoviću. Da, gosparu, lijepo sam ti rekao. Dobro, gosparu. Gosparu, tako. Marku Breškoviću i ovoga, svim Dubrovkinjama i Dubrovčanima koji su nas ovako srdačno primili. Ptica, to i ovim konavokama. Moram s njim satove akcenata dubrovačkih. Ovako, što imam za reći? Imam za reći da se za 2 dana počinju ljetne igre. E pa, dragi gospari i gospođe, ili ti ga gospođe i gospari, dođite u naš grad, najljepši na svijetu, pogledajte što to ima dobro i lijepo na ljetnim igrama. Možda sretnete u nekim uličuljcima i moga voditi voditelja već u uličuljci. To je gospar, dragi gospar Mirko. Hvala ti. Evo, stigli smo do kraja. Gledajte nas sljedećeg petka, mislim sam da je subota, sljedećeg petka u 9 sati ili koju minutu prije ili kasnije u Puli. Sigurno će biti zanimljivo, a za kraj ja ću otpjevati jednu pjesmu sa Brešković Bardasom, nego će Tereza otpjevati pjesmu Volje ću te vječno. Puštam ga, čuj, kad voli. Adio, Tereza, adio. Sluga vam se. Čekaj, gdje mi je mikrofon?